sjećam ti svaki dan, pod bilim dubnom biju, našku znajdam ja. Fažana pisto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu sve sviće i ferali. S tobom su u mom srcu sve sviće i ferali. Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedno izdanje Kronike općine Fažana u kojoj donosimo. Turistička sezona u punom je jeku, brojke su na prošlogodišnjoj razini, no podbacuje jedan važan segment za cjelokupni rezultat sezone. A kako se komunalac Fažana nosi sa sezonom, saznali smo od direktora Danijela Ferića. Usprkos vremenskim neprilikama održana najstarija općinska manifestacija Fešta od Sardela. Održana je 20. sjednica općinskog vijeća. S pobratimljenom slovenskom općinom Ruše otvara se nova stranica suradnje. Vodeća slovenska pjevačica Tanja Žagar rasplesala Fažanu, dok su Đavoli Skit svojim nastupom evocirali uspomene na neka davna, dobra, stara vremena. Iz tiska izašao novi broj općinskog glasnika. Više o najavljenim događajima i temama u minutama koje slijede. Turistička sezona na području općine u punom je jeku. Što se tiče rezultata, odnosno brojki dolazaka i noćenja, oni su na prošlogodišnjim razinama, što je dobro i pozitivno, kaže načelnik i predsjednik turističke zajednice općine Fažana, Radomir Korać. Činilo mi se da će 7. mjesec biti bolji, a nije bio bolji. I tako je vjerojatno i na cijelom Jadranu, a 8. mjesec se pokazao izuzetno dobar. I privatni smještaj i u kampovima je izuzetno dobro popunjenost, ali moramo dati jednu primjedbu. Primjedbu svim našim ugostiteljima, svima koji se bave onim pruženjem usluga dodatnih, da je to podbacilo se. E sad, da li je u pitanju cijena, da li je u pitanju da naši turisti koji dolaze ovdje, Njemci su broj jedan, broj dva su Slovenci, da jednostavno ljudi čuvaju taj novac i da će ga uvijek usmjeravati na dolazak, ali ga neće ga trošiti kod restorana. Evo, to bi bila moje viđenje, da će se morat neko cijene prilagoditi svemu tome, a sad smještaj... Vjerojatno je to i posljedica i ekonomske krize, inflacije koja je i u Europi bilo. Pa je, to je sigurno tako, ali rekao sam, mislim da smještaj neće ispaštati, smještaj se nešto i povećao, gotovo pritom smještaj za 10-20% se on povećao, ali ljudi dolaze, pošto nama tako reći, svaka druga osoba se bavi turizmom, odnosno čak i 4/5 se bavi turizmom i vidim po njima da su ljudi zadovoljni, znači smještaj je dobar, ali van pansionska potrošnja svega ovoga nije dobra. E sada, šta tu poduzeti? Možda i cijene nisu tako visoke kao što oni to tvrde. I gore su cijene visoke. Možda je antireklama koja je bila. Možda i ovo. Ali može biti i kriza, može biti malo i nedostatak novaca kod naših turista. Pa je upravo to. Dobre su najave i za posezonu. 9. mjesec će biti u Fažani isto tako dobro popunjen. I naši ljudi su koji toga žive. Mi se bavimo turizmom. Znači, svi koji žive u Fažani, žive od turizma. Prema tome, ne samo sunce, ne samo mora, iako moramo reći da ono što Fažana ima, to mora iskoristiti. Znači, imamo prekrasno more, čisto more, znači čisto more, prekrasne plaže, što ja potenciram cijelo vrijeme, da ljudi i dolaze ovdje zbog toga. Neće ljudi doći negdje tek tako da negdje dođu. Doće ovdje i dolazi će tako inače. Vjerojatno će puno ovisiti o vremenskim prilikama za 9. mjesec. Da, ali su mnogi rezervirali, znate, rezervirano, tako da prihvatit će oni vrijeme. Nije više kao, znate, doći neki zadnji tren. Oni su već 9. mjesec dosta već bukirali, vrijeme će biti dobro, pa vidite da je 8. mjesec, ako ćemo realno reći, 8. mjesec nikad nije bio hladniji nego što je bio ove godine. Nikad. Prema tome, temperature su bile čak jesenje i bilo je i kiše dovoljno. Ali evo, uvijek je bilo turista. A pogotovo sada kad je i u cijeloj Istri
veliki broj turista koji je došao i oni će biti, vrijeme će biti dobro do kraja 8 mjeseca i mi smo zadovoljni. A već zadnjih 15 godina općina Fažana prepoznata je kao poželjna i kvalitetna turistička destinacija u prvom redu obiteljskog turizma, koja brojne domaće i strane goste priloči svojom autentičnošću, uređenim i sadržajnim plažama, šetnicama i prirodnim ljepotama, te bogatom i kvalitetnom enogastronomskom ponudom. A kako se sa sezonom nose u komunalcu Fažana? Upitali smo direktora Daniela Ferića. Moram reći da smo očekivali izvrsnu sezonu, što se pokazalo u praksi, stoga smo se pravovremeno ekipirali i ono što mogu reći da mi kao komunalac, dok naši privatnici, iznajmljivači, ugostitelji na neki način broje efekte turističke sezone, mi skupljamo i brojimo one nus produkte od turističke sezone, a to je u prvom redu otpad. Tako da prema zadnjim podacima na području općine Fažana zbrinuto je oko 1050 tona različitog otpada ili 10% više nego u istom razdoblju lani. A što se tiče naše druge djelatnosti, djelatnosti parkinga, evo u prvih 7 mjeseci obavljeno je oko 135 tisuća transakcija ili 1,5% više nego lani, što znači da su turističke brojke dobre i da vjerovatno su svi zadovoljni zbog toga. Evo, koliko se dvaja kada je riječ o otpadu? Dakle, kad je riječ o otpadu, mogu istaknuti sa zadovoljstvom činjenicu i zahvaliti svim našim sugrađanima da je općina Fažana najuspješnija općina na području Južne Istre sa stopom odvajanja od preko 40%, a četvrta je najuspješnija u samoj Istri. Ono što je pred nama je daljnja selekcija otpada na način da će se nabaviti spremnici za biološki otpad i vjerujem da će nakon toga biti selekcija još bolja i da ćemo biti na samom vrhu kad je u pitanju Istarska županija. Većem odvajanju pridonijelo je i otvaranje novog reciklažnog dvorišta koje je u funkciji od ljeta prošle godine. Apsolutno se pokazalo kao veliki pogodak, građani su to dobro prihvatili, osigurali smo 4 radna dana u tjednu, čega je subota cjelodnevno radno vrijeme, dakle zaista svi koji žele mogu doći, stoga pozivam sve naše sugrađane, usluga zbrinjavanja na reciklažnom dvorištu je besplatna, dakle neka donesu sve što imaju od starog namještaja, stare elektronike, kartona, plastike, papira, dakle sve ono što im zauzima kućni prostor, neka zbrinu besplatno. A u sklopu javne usluge koja se plaća komunalnom poduzeću Herkulana, imaju čak i pravo 1 put godišnje besplatno o trošku Herkulane zbrinuti sav otpad. A kakva je situacija s parkiranjem s kojim muku muče sva naša mjesta na obali? Ferić ističe. Parkiranja, evo, preko 1000 parkirnih mjesta obilježenih, još oko 500 sezonskim parkiralištima, dakle s oko 1500 parkirnih mjesta kapaciteta. Nažalost, u špici sezone isto nam je nedostatno, međutim u planu su nakon izgradnje sportskog centra da se otvori novih 200 parkirnih mjesta kao i novo parkiralište za autobuse. Zbog sezone u komunalcu angažirali su i sezonsku radnu snagu do koje nije bilo lako doći. Moram reći da kao i mnogi drugi gospodarstvenici mi imamo određena poteškoća, pogotovo u ovoj djelatnosti čistoće, međutim uspjeli smo se, ja bih rekao, popuniti potrebne kapacitete, isto tako na parkingu, isto tako kad su u pitanju spasioci na plažama. Unatoč nevoljama uzrokovanim nepovoljnim vremenskim prilikama, sredinom prošloga tjedna općina je organizirala Fešto od Sardela, najstariju manifestaciju na području općine koja se održava više od 5 desetljeća. I ovogodišnje izdanje posjetiteljima je pružalo nezaboravno iskustvo i priliku da uživaju u bogatoj gastronomskoj ponudi i sjajnoj glazbi. Tradicionalni suvenir. Male kuće, male kuće, sve do mora, to je naša bila Istra, ne zaboravi je straće. Imamo
sve vrste muzike zastupljene, od valcera, polke do žestokog roka. Vatromet kao i svake godine prekrasan, jedan od boljih u Istri. Kao u areni, evo ja ću tako reći, ili arenu poštujem kao simbol svega u našoj Istri, ali prekrasno, evo, lijepo vrijeme, puno ljudi, izuzetno puno ljudi. Na fešće su tako bila 4 štanda sa sardelama, a u raznovrsnoj gastronomskoj ponudi bilo je i drugih jela temeljenih na ovom plodnom daru mora. Većinom nam godinama ljudi dolaze, tako da smo sigurni u njihovu kvalitetu, ne dozvoljavamo da se svašta radi sa sardelom. Sardelu treba poštivati, ovdje su sva naša istarska mjesta rasla u sardelu i praktički dočekali svoju onu najbolju dobu. I to nam je bila najbitnija hrana, pogotovo na moru. Tako da mi je poštujemo i dan danas. Turisti su, kaže Gavočanov, iznimno zadovoljni feštom od sardela. Ovo imaju rijetko gdje. U stvari znate sami da imate po svakom restoranu sardele, ali baš da bude ovako pučki na cesti, evo vidite da je ovo nikakva improvizacija, ono spontano, ko da u vrtu si peče sardele, oduševljeni su. Baš nas pitaju od kud ideja. Pa ova ideja je od cijeli život, a našoj fešti evo 49. prema tome, jako duga fešta i tradicija, nama je to sasvim normalno. Kako je večeras? Pa evo, možemo reći da je vrlo dobro i očekivano za ovaj dan. Znači, četvrtak je, trebalo biti prošlu subotu, ali eto, vrijeme je bilo poremetilo situaciju, ali danas je još bolje. Kako vam se sviđa večeras? Odlični su, super. Stvar. Jeste već probali sardele? Jesam, sad sam naručio ponovo. Kakve su? Odlične. Na glavnom trgu publika se odlično zabavljala uz nastup popularne Indire Forca, nekadašnje kolonije, a prije Indire publiku su zabavljali Vesna Nežić-Ružić i grupa Magnolija. U ponoć je već tradicionalno priređen i vatromet. Krajem srpnja održana je 20. sjednica općinskog vijeća, na kojoj je usvojeno 10 odluka, o čemu nam je više rekao pročelnik jedinstvenog upravnog odjela Dimitrije Švabić. Usvojeni su svi predloženi akti, uključujući prijedloge zaključaka o prihvaćanju izvršenja programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2022. godinu, kao i programa održavanja objekata i uređaja komunalne infrastrukture. Ono što je važno istaknuti je da je usvojen prijedlog godišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna općine Fažana za 2022. godinu. Od odluka u području financija, usvojene su odluka o raspodjeli financijskog rezultata poslovanja općine Fažana za 2022. godinu i odluka o sufinanciranju rekonstrukcije i opremanja specijalne bolnice Martin Horvat u Rovinju. Od odluka iz ostalih područja valja napomenuti da su donesene odluke o izmjenama i dopunama, uglavnom odluka o ustrojstvu i djelokrugu jedinstvenog upravnog odjela općine Fažana, o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada i o organizaciji naplate i kontrole parkiranja na području općine Fažana. Izmjenama i dopunama te odluke o organizaciji naplate i kontrole parkiranja uređeni su povlašteni uvjeti parkiranja u odnosu na kategoriju korisnika koji nisu bili obuhvaćeni osnovnom odlukom, i to konkretno korisnici s prebivalištem, odnosno stalnim boravištem na području općine Fažana, te korisnici koji koriste vozilo u statusu leasinga, odnosno vozilo u vlasništvu pravnih osoba koje imaju sjedišta izvan područja općine Fažana. Stručna suradnica za prostorno planiranje, komunalni sustav i izgradnju Minja Savović izvijestila nas je o pokrenutim 7. izmjenama i dopunama prostornog plana općine Fažana. 7. izmjene su ciljane izmjene i sa njima se krenulo kako bi se mogli realizirati projekti koje je općina Fažana planirala u proračunu za 2023. godinu.
vezano za prostorni plan za sedme izmjene. U šestom mjesecu je bila javna rasprava i javno izlaganje. Nakon završetka javnog izlaganja napravljeno je izvješće o provedenoj javnoj raspravi, te je prostorni plan poslan u Zavod za prostorno uređenje Istarske županije kako bi oni dali mišljenje na njega. Prostornim planom planira se izraditi projekt za dom za stare, zatim za skate park, za dom za mlade, za zgradu vatrogasnog doma, i to su četiri projekta koja su od velikog interesa za samu općinu Fažana. Nakon prihvaćenog prijedloga prostornog plana, isti će se poslati u ministarstvo kako bi se dobilo konačno mišljenje, nakon čega možemo krenuti u realizaciju ishodovanja građevinske dozvole, a kako bi krenuli sa izgradnjom predmetnih planova. Paralelno sa sedmim izmjenama prostornog plana, općina Fažana krenula je i sa planom stavljanja izvan snage dijela urbanističkog plana uređenja naselja Fažana. Za taj plan također je provedena javna rasprava i javno savjetovanje. Taj plan je predan na mišljenje ministarstvu. Nakon prihvaćanja istog od strane ministarstva, isti će se uputiti na donošenje vijeću i nakon toga možemo krenuti sa tim završnim glavnim projektom i građevinskom dozvolom. A stavljanje van snage dijela UPU naselja Fažana pokrenulo se iz razloga što prostornim planom za četiri projekta koja sam prije rekla nije moguće iste realizirati po odredbama UPU-a naselja Fažana, stoga se taj dio mora ostaviti van snage kako bi za iste vrijedile odredbe prostornog plana po kojima će se dobiti pravomoćne građevinske dozvole. Koliko su zapravo građani su se uključili u javno savjetovanje, koliko je stiglo sugestija, prijedloga, možda primjedbi? Sve ukupno primjedbi šta od građana, šta od javnopravnih tijela, pristiglo ukupno 28. Čak i na javnom izlaganju troje ili četvero sudionika postavilo pitanje. I sve su te primjedbe ušle u izvješće o javnoj raspravi i isto je poslano, dakle, Zavodu za prostorno uređenje Istarske županije na mišljenje. Općina Fažana i Slovenska Ruše nakon 18 godina pobratimstva okreću novu stranicu suradnje koju žele unaprijediti i intenzivirati, o čemu su nedavno razgovarali čelnici dvije općina prilikom posjeta delegacije općine Ruše Fažani. Njihova iskustva u privlačenju sredstava iz europskih fondova mogla bi biti vrlo dragocjena za općinu Fažana. Poanta bila i suradnja koju ćemo mi još jače uspostaviti. Oni su iskoristili velika sredstva od EU fondova, tu će nam pomoć, a mi ćemo zajedno s njima i javiti se kod nekih takvih projekata koje možemo zajedno napraviti. Ja sam osobno zadovoljan sa svim projektima koje ćemo zajedno odraditi i čast mi je biti sa takvim ljudima koji su napravili čudo od jedne općine, a to je općina Ruše. Razgovaralo se o mogućoj razmjeni djece i sportaša, obzirom da se slovenska općina Ruše nalazi u sjevernoj Sloveniji u pokrajini Štajerskoj. Potakli smo da bi naša djeca iz vrtića i iz škole mogli biti kod njih na Pohorju, fenomenalne planine, a njihova djeca po ljeti da dođu do nas. Znači jednu suradnju koju ćemo sigurno razviti, a i turistička zajednica i komunalno poduzeće će biti neko u jednoj uskoj suradnji i uspostaviti baš dobru suradnju. Obzirom da Europska unija naglasak u smjernicama budućeg razvoja stavlja na zelenu tranziciju i obnovljive izvore energije,
U tom pravcu svoj razvoj trebala bi usmjeriti i općina Fažana, ističe načelnik. I oko toga će se zapravo i sve dešavati. Znači, kad malo tome kažemo, bit će i na koji način ćemo iskoristiti i sunčevu energiju, na koji način ćemo zapravo i koristiti sve moguće resurse koje imamo, a mi ih imamo. Znači, mi bi trebali koristiti i vodu za navodnjavanje iz mora, morali bi koristiti solarnu energiju da smanjimo tu potrošnju i sve ostalo što se tiče svega toga. A ono što smo mi tvrdili cijelo vrijeme, da je prehrana će zapravo biti suština svega u budućem razdoblju i da ne možemo prepustiti više slučaju da ne budemo imali svoju hranu. Općina Fažana uz turistički ima i potencijala za snažni razvoj poljoprivrede, što je pokazalo i dosadašnje iskustvo i rast u razvoju maslinarstva. Oni su nam dali jedan prijedlog da moramo se pozabaviti od toga da se ljudi bave poljoprivredom i da zapravo naše proizvode koje mi imamo, moramo takve proizvode zapravo plasirati kod nas. Ne da se naši ljudi muče da li će prodati maslinovo ulje, da li će prodati vino, da li će prodati paradajza, ne znam, sve one svoje kulture koje imaju. To mora biti na našim stolovima i njihova jedna mala primjedbica, pa dajte da vam više bude sardela i ribe, vi ste na moru. Tako da smo malo ostali zaprepašteni kad smo rekli, pa dajte malo oko toga se pobrinite da ljudi zapravo na tom vašoj ponudi imaju upravo tu ribu koju vi i najviše imate. Koja je uz to što je zdrava i cjenovno vrlo prihvatljiva ne samo za goste nego i domaće ljude, a koja je u promidžbi i njenoj povijesnoj ulozi u prehrani mještana bila jedan od turističkih aduta općine Fažana i njene turističke zajednice. A to bi u buduće trebala biti uz još veću zastupljenost u gastronomskoj ponudi. U okviru Fažanskog kulturnog ljeta u Fažani je sredinom ovoga tjedna nastupila slovenska pjevačica Tanja Žagar. Bio ovo samo dio ugođaja sa koncerta vodeće slovenske pjevačice, koje ovo nije bio prvi nastup u Fažani. Evo što nam je Tanja rekla neposredno prije izlaska na binu. Ja sam sad već treći put tu kod vas u Fažani i ove godine bit će još bolje. I kod nas kažemo uživajte sa mnom i volite da žagate sa mnom još dugo, dugo, dugo. Volite se i pet pusa od mene. No, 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 no. Vaša Tanja Žagar. I doista brojna publika među kojom je bio najveći broj slovenskih gostiju koji se odmaraju na području općine Fažana i okolnim mjestima, uživala je pjevajući i plešući s Tanjom, a mnogi od njih prije koncerta s njom su se i fotografirali. Nastupam puno u Sloveniji, kod nas imam i koncerte i nastupe takve onakve, sad i snimam nove pjesme za novu ploču, tako da imam, puno se radi, evo, naši obožavatelji Slovenije, non stop puno radi. U Hrvatskoj još ćete negdje nastupati, osim u Fažani? Ja sam nastupala i 4-5 godina na Pašmanu, pa u Biogradu na moru, nadam se da ću imat možda sljedeće godine jednu veliku turneju po Hrvatskoj. Zašto da ne? Za sve naše slovenske goste i za sve strance tako. Tanja Žagar, čija uspješna karijera traje već više od 25 godina, hrvatskoj publici postala je poznatija kada je prije 3 godine sa splitskom klapom Šufit snimila single Za cijeli život, koji je postao hit. Večeras klapa Šufit nije sa mnom, ali možda neki drugi put, nikad se ne zna, pa da dođemo sklapo Šufit ovdje u Fažanu napraviti zajednički koncert, zašto da ne? Od hrvatskih pjesama na Tanjinom repertoaru našla se i ona najpoznatija kada su u pitanju fešte, kao što je ova koju je ona priredila na Fažanskoj rivi. Večeras je naša, večeras je vino, pije, večeras.
Tanja nam je otkrila i da se često ljeti odmara u Fažani, a trenutno snima nove pjesme i priprema novi album. U okviru Fažanskog kulturnog ljeta na ljetnoj terasi multimedijalnog centra krajem srpnja nastupili su članovi Đavoli Skita, sastava koji je osnovan prije gotovo 55 godina. Na repertuaru su bili domaći i strani rock i pop hitovi koje i današnje generacije vole poslušati. Simpatična gesta da se vratimo malo u stara dobra vremena. To nas otprilike naši prijatelji generacije kažu, pa dajte, to nije problem, dođite jedanput, skupite se, to nije baš tako lako, ali odradili smo sa užitkom, drago nam je bilo, lijepo nam je bilo i reakcije su bile dobre. A mi znamo koliko je to zahtjevno, da nije to baš tako, ali ti je drago potrošiti malo vremena i vratiti se u prošlost. Kad ste zadnji put nastupili prije ovoga? Pa isto je prošlo već 5 godina, da. Bilo je kao 40 godišnjica, sad je bilo 45, u stvari 55 od osnutka. Tako da strašno puno godina je otišlo, lete godine. I za kraj evo još malo ugođaja s nastupa Đavoli Skita. I pred sam kraj spomenemo i to da je izašao novi broj općinskog glasnika u kojem su sadržani aktualne teme i događaj te realizirani projekti i programi uz pozdravnu riječ načelnika Radomira Korača. Glasnik općine Fažana tiskan je u nakladi od 1500 primjeraka i podijeljen je domaćinstvima na području općine. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili, emisiju možete pogledati na našem portalu TVNova.hr. A mi se u novom izdanju Kronike općine Fažana vidimo ponovno za 14 dana u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav ovdje iz Fažane. Fažana, misto moje, kad mi se zvizde pali, s tobom su u mom srcu. Vespiće i Ferrari, s tobom su u mom srcu. Vespiće i Ferrari.